Značemo što je Mutimir. Ni mi još uvijek nismo posve sigurni što to točno jest, ali imamo mlade stručnjake koji će sve pojasniti do detalja. Pa lijepo pozdravljamo magistru Luciju Grladinović, stručnu savjetnicu na PMF-u s biološkog odsjeka. Dobro jutro. I također magistra Denija Nurkića, asistenta na PMF-u s fizičkog odsjeka. Dobro nam došle. Hvala. Pa sad odmah nam možete odgovoriti na pitanje. Doris je rekla što je ili tko je. Ali prije bismo rekli što je Mutimir. Dakle, Mutimir je godišnje okupljanje mladih hrvatskih znanstvenika i istraživača, znači i znanosti i industrija. Održava se u Stubičkim toplicama, obično između Božića i Nove godine. Razlog je taj što želimo uključiti ne samo istraživače iz Hrvatske, nego i istraživače iz inozemstva. A njima najviše odgovara taj period jer su tada na tragu u Hrvatskoj. Sudionika je ove godine bilo oko 90. Tamo imamo predstavljanje mladih hrvatskih tvrtki. Imamo predstavljanje samih sudionika, sudjeluje se u raznim okruglim stolovima, razmjeni ideja, znanstvenim predavanjima, akademskim radionicama i tako dalje. Lucija, koje su glavne teme kojima ste se bavili na ovogodišnjem Mutimiru? Možemo odnosno, da tako prošlogodišnjem. Reći. Prošlogodišnjem, da. Evo, Den je već spomenuo tu strukturu, a ja sam više se fokusirala na te teme. Znači, na predavanjima smo pokrili različita područja, biologija, ekologija, fizika, a budući da je poanta Mutimira između ostalog networking, to jest povezivanje, nova poznanstva i slično, onda smo većinu vremena odvojili za predstavljanje sudionika. A nakon toga smo se više manje fokusirali na to ne samo što znanstvenici rade, nego i kako. I bolje opremati za vještine, recimo znanstvena komunikacija, leadership u znanosti, kako Europska unija može doprinijeti znanosti u Hrvatskoj. I naš skromni predsjednik je vodio okrugli stol gdje smo upoznali jednu od glavnih stvari u Penkali, a to je tu razdiobu između znanstvenika u industriji i akademiji. A skromni predsjednik je? Ovdje. Samo pitam, pošto nismo naveli na početku. Da, da. Ono što to je isto također novost. Pa. To je isto novost. Pa čestitamo na predsjedniče. Hvala. Kad se već obraćam vama, možda i pitanje, na tom skupu se znanstvenici upoznaju i s potencijalnim sponzorima koji onda mogu pomoći u znanstvenom radu svih onih koji se tamo nađu. Tako je. Znači, naši sponzori ili partneri su primarno mlade hrvatske tvrtke i to one koje rade negdje na razmeđu znanosti i industrije. Tako da one se dođu predstaviti i u biti da bi vidjele koga bi mogle od tih ljudi zaposliti eventualno. Dođu predstaviti i ono što rade i jedni drugima, naravno za moguće suradnje. I to je njihova glavna ideja, odnosno njihov glavni poticaj. A nama je ideja da onda osiguramo i buduće moguće suradnje, znači između naših istraživača i znanstvenika i ljudi iz industrije. Znači, ako neko želi preći iz znanosti u industriju, ovo mu je nekakva točka na kojoj može saznati kako to napraviti ili obrnuto, naravno. Te buduće suradnje nas jako zanimaju jer neki krajnji cilj je da hrvatska pamet ostane u Hrvatskoj i da ovdje stvaramo. Gdje se najlakše i najbrže zapošljavaju mlade znanstvenici? Rekla bi sigurno IT tehnologije znanosti, ali osim toga, to znamo. Što onda slijedi? Magistra Lucija te rekla, a što pitaš ako znaš? A to znamo, ali voljela bi čuti i neke druge možda. Da. Mislim, mi u rukavu smo naravno imali inženjere računarstva. Nema da. Drugog izbora, ali naravno je u znanosti je za većinu viših istraživanja nakon faksa, znači na doktorskim i ostalim studijama, dosta bitno to programiranje i kodiranje, a svako ko želi ima volje to doraditi i može to naravno i unovčiti. Znači iz biologije se može preći u taj sektor i naravno iz svih ostalih područja, a sektor koji sad dosta raste, naravno, molekularna biologija, ali to je iz moje perspektive jer evo, to je meni srodno pa imam uvid otprilike. Čime se vi, skromni predsjedniče, bavite? Koje je vaše područje znanstvenog rada? Sad pa nadalje, to vam je nadimak, jasno vam je skromni predsjednik. Oprosti što sam to usosila. Ja se skromno bavim nuklearnom astrofizikom. Vrlo skromno. Ima jedna serija sa takvim znanstvenicima, je li tako? Da. Dobro. Da, znači ideja je li istraživanje jezgara. I za približiti možda našim gledateljima, ja se bavim eksperimentalnim dijelom u onim sudarivačima čestica. Znači, svi znaju nešto. Akceleratorima, tako je.
Dakle, sudarite čestice zajedno i onda iz onoga što izađe iz tih sudara saznajete nešto više o tim jezgrama. Moj rad je najviše oko njihove strukture, znači kako su građene, kako izgledaju, koji su njihovi konstituenti. Koje su zadnje dvije čestice sudarile? To zvuči tako jednostavno, kad mi kažemo kao sudarata čestice. Da. Da. U mom slučaju čestice berilija su bile, odnosno jezgre berilija su bile zadnje što sam ja radio, odnosno na čemu ja radim. Znači, takve stvari mogu se raditi i u Hrvatskoj. Dakle, nije nužno biti u CERN-u u Švicarskoj, nego se baviti znanošću može i u našoj zemlji. Pa sad ovisi o području, ali kod mog područja je prednost to što ja mogu otići negdje napraviti taj eksperiment. Znači, moj eksperiment je odrađen u Italiji, ali ja mogu tamo odraditi eksperiment u mjesec dana ili koliko mi treba, vratiti se nazad s podacima i sav ostali rad obavljati u biti u Hrvatskoj. Znači, to možda povezuje i s onim kasnijim pitanjima oko toga tko može raditi iz Hrvatske vrhunsku znanost. Imate neka područja koja imaju veće šanse da to rade, a to su ovakva područja. Znači, ljudi koji mogu otići neko vrijeme na eksperiment, vratiti se i obavljati većinu posla na udaljenosti na svom računalu i onda nije bitno je li baš gdje ste. Ali imate neka područja, to će možda kolegica puno bolje reći, koja nemaju baš tu opciju da tako rade. Lucija, vaše primarno područje i hoćete nam vi ostati ili odlazite po CERN-a ili nekog takvog mjesta? I've been there, done that. Okay. Ja sam bavim se biologijom, trenutno sam na PMF-u, završila sam prvo preddiplomski na PMF-u, onda sam se prebacila u Švicarsku na diplomski, to sam odradila i evo me natrag. U Spenkalu pokušavam otkriti koji je sljedeći korak, a inače se bavim najdraže područje biologije, mi je fitoplankton, to jest, za one koji možda nisu upoznati, morski mikro, to jest vodeni mikroorganizmi koji su zapravo osnova života na Zemlji. Lijepo. Zanimljivo, uistinu zanimljivo. Da. Spomenuli ste Penkalu, riječ je o udruzi koja okuplja upravo znanstvenike u Republici Hrvatskoj. Koliko vas je trenutačno u udruzi? Jesu li to znanstvenici samo isključivo iz Hrvatske ili imate vaše, odnosno kolege koji su ovdje završili fakultet pa otišli van, ali dalje surađuju s vama? Znači, članovi su isključivo Hrvati, ali Hrvati bilo gdje u svijetu. Trenutačno članova baš imamo oko 200. S time da ova godišnja okupljanja, znači Mutimir koja udruga organizira, su preko ovih 6 godina od kad je to počelo, su okupila još nekoliko stotina ljudi koji nisu aktivni članovi. Osim toga nas naravno i prate mnogi istraživači koji nisu u udruzi. Recimo na našim društvenim mrežama, na Facebooku, na LinkedInu i tako dalje. Recimo u našoj grupi na Facebooku imamo više od 1000 istraživača, hrvatskih, isključivo hrvatskih istraživača, tako da naš doseg je puno veći nego sami ljudi koji su unutar naše udruge. Recimo, može nas se naći ili preko udruga Penkala na društvenim mrežama ili kao znanstvena spajalica, zato što je to ono što radimo, tako da je to jedan od imena ili brendova koje imamo pod svojom udrugom. Mi smo klasa Optimist, pa ćemo pitati vezano za ove znanstvenike koji dolaze na Mutimira i tako dalje. To su, kao što smo čuli, Hrvati uglavnom, tako, koji rade negdje pa dođu onda na takvo okupljanje. Ima li šanse da se neki među njima vrate u Hrvatsku? Klasa Optimist. Osim primjerka broj 1, Deni, mislim da će malo bolje oko toga. Da, znači, osobne financije su nešto što je bitno i na što se ljudi vole fokusirati. I recimo na doktoratu čak financijska situacija je teška na većinu mjesta kad odete, jel'i? Ali nakon doktorata je istina da znanstvenici vani imaju bolje plaće nego ovdje. Međutim, ono na što bi se trebalo fokusirati su i financijske mogućnosti za njihova istraživanja, a ne za same plaće. Znači, znanstvenici će se vratiti ako ovdje mogu osigurati uvjete za svoja istraživanja. I ovaj moj primjer je recimo nešto poput toga. Znači, ako ja mogu ovdje raditi, ali svejedno otići negdje i mogu financirati svoj eksperiment na jednoj od najboljih postrojenja ili na svijetu, ja onda mogu raditi iz Hrvatske. Znači, pitanje je kako osigurati ta financijska sredstva za sam njihov znanstveni rad. A ono što se mi trudimo napraviti, mi se trudimo biti ta poveznica, da oni ako jednog dana razmisle o tome da bi se mogli vratiti ovdje, da znaju točno koga pitati, s kime mogu surađivati i da se osjećaju povezani sa zajednicom ljudi koja je ostala u Hrvatskoj.
ali u konačnici sa cijelim svijetom. Možda još eventualno pitanje za kraj, vaši znanstveni nekakvi ciljevi, možda kratkoročni ili oni dugoročni, imate li ih? Pa ja ću se više sa znanosti fokusirati na industriju ili možda korporativni svijet i ovim putem bih htjela pozdraviti potencijalne poslodavce. Javite se, Ruf Mijan. Okay. A vi počasni predsjedniče. Ja sam trenutno, kao što ste čuli, u jako fundamentalnoj znanosti, ali ja isto razmišljam o tome da se pomaknem više na ovo razmeđe. Penkala je onda jedan od načina na koji sam se i pomakao malo više u tom smjeru. Znači, zanima me u biti razmeđe između znanosti i industrije, možda malo više o tome kako se kvalitetno mogu iz znanosti u industriju prenositi ovaj znanstvena otkrića. Sjajno, baš ste nas oduševili znanjem i komunikacijskim vještinama i evo, puno sreće na vašem putu. To je Hrvatska kakvu želimo gledati u budućnosti. Pa evo, gledali smo je. Pa da, ali u budućnosti želimo gledati. Pratit ćemo vaš rad i puno sreće vam želimo. Puno hvala na pozivu. Da, i neka se potencijalni sponzori jave, a nadam se da će to tako i biti.